zamjenici župana i gradonačelnika, županijski i gradski vijećnici, gradonačelnici i načelnici, drage Koprivničanke i Koprivničanci. Dobro vam jutro svima i prije svega hvala vam na srdačnom i toplom dočeku. Hvala vam što ste se okupili ovdje u ovo hladno zimsko jutro na otvorenju ureda koji će sljedeća 3 dana biti smješten ovdje u županiji i htjela bih posebno zahvaliti Luciji Frančić koja je podigla stijeg, odličnoj učenici gimnazije Fran Galović i srednje glazbene škole, a isto tako zahvaljujem i profesorici Josipi Lončar na izvedbi hrvatske himne. Hvala vam lijepa još jednom na srdačnoj dobrodošlici i župan i gradonačelnik osvrnuli su se ne samo na elemente mojega programa nego i na elemente posjeta ovdje u županiji. Drago mi je da ću 3 dana provesti u jednoj od naših 2 županija koje u imenu nose 2 grada, Koprivnicu i Križevce, oba velike povijesne, kulturne, obrazovne i gospodarske tradicije. Spajajući Prigorje s Podravinom, ova županija čini svojevrsnu premosnicu između zapadne i sjeverne Hrvatske, što je daje veliku prometnu, ali i svaku drugu važnost. Hrvatska povijest u Koprivnici, Križevcima i Đurđevcu spominje mnoge važne datume još od ranog srednjeg vijeka,